apsolutno je nedopustivo da osoba koja vjerojatno ni dan danas nije sigurna da li je Dubrovnik hrvatski grad, bude pozvana na summit u taj isti Dubrovnik, a da izravno izabran predsjednik Republike Hrvatske, dakle, na taj isti summit, na taj isti skup nije pozvan. Dakle, to govori prije svega o okupiranosti institucija i govori zapravo o jednoj nesuradnji između sukreatora vanjske politike. I to je definitivno sramota za Republiku Hrvatsku. Hvala.